Hej Nikola, ti si autor ove izložbe. Jesam, da, ja sam Nikola Ultić, autor ove izložbe ovdje u riječkom MSU, Make a Wish. So, ništa, ajmo rađe unutra, ovdje nekako bučno i kišovito, onako riječki. Ajde. Ti si svoje umjetničko obrazovanje započeo u Rijeci i nastavio u Düsseldorfu. Da, ja sam u stvari Riječanin, ovdje sam rođen i počeo sam tu svoje školovanje, onda sam upisao Zagrebačku akademiju, tamo sam bio jedno 4 godine, pa sam nakon Zagrebačke akademije upisao Düsseldorfsku akademiju, gdje sam još 4 godine studirao slobodnu umjetnost. I evo, sad sam tu ponovo, nakon više od 20 godina izbivanja. Odakle naziv Zaželi želju? Pa, to je u stvari istovremeno i pitanje, odnosno pitanje koje želi postaviti ova izložba, a to je da li trebamo neke nove kategorije i što učiniti sa starima. Izložba je neka vrsta materijalnog prijedloga, jer prije svega ovdje su riječ o instalacijama, objektima u prostoru, skulpturama, tako da ajmo vidjeti kad ćemo više o tome. Koja je fora sa zelenom bojom? Aha, ova zelena boja kad se kuži tu svako toliko je u stvari neka vrsta vizualizacije koje smo odlučili da se prožima kroz ovu izložbu. Prije svega riječ je o tome da ništa, živimo u tom nekom digitalnom svijetu, a ovdje ipak se dotičemo sa ovom izložbom opet sa nekim analognim svijetom. Ali zato mi je bilo izuzetno bitno da prvi vizualni nekakav input bude taj neki digitalni kuž. Tako da je na početku same izložbe stoji ovdje jedan video koji u svojoj pozadini ima isto tu chroma key boju. Kakvo je iskustvo studiranja u Düsseldorfu? Iskustvo je super. Čekaj da popijem još malo vode. Iskustvo je super jer je bilo jako multikulti i to je meni bilo možda nešto najbolje od svega. Koliko si dugo radio na izložbi? Dobra je ova riječka voda. Znaš šta, izložba je trebala u stvari pripremiti jako dugo. Jedno 2 godine sve skupa i onda nakon toga još ovdje smo u samom muzeju radili jedno 3 tjedna dok se nije sve postavilo. Ajmo mi u prostor pa ćemo vidjeti ovdje. Inače ovdje je Ksenija, ali nećemo je sad vidjeti. Ksenija i Sabina su kuratirale ovu izložbu ovdje, ali evo, Ksenija trenutno nema, samo Sabina nešto radi, nećemo je smetati. Mahni! Baš im super izgleda ured. A ova izložba je interaktivnog karaktera. Kakvu ulogu ima posjetitelj? Da, za mene je izuzetno bitno bilo da ova izložba ostvari neki kontakt sa publikom, tako da evo sad se nalazimo u ovom prvom prostoru gdje je prostor u prostoru izgrađena je ovako jedna betonska ploča koja nalikuje kao znaš kad se počinje graditi. Ta betonska ploča nije obična betonska ploča, nego ona i na sebi ima nekakve senzore i motore koji čine da ove metalne žice prorade, evo. I onda, evo, taj zvuk u stvari i kretanje publike oko rada aktiviraju taj sam rad i to je ono što je meni bilo interesantno, da ta tjelesnost kao jedan od bitnih elemenata, odnos tijela prema objektu i aktivacija statičnih objekta u prostoru. Koliko je teška izložba? Misliš ovaj rad ovdje, to je otprilike negdje oko jedne tone tu negdje. Ništa, ajmo dalje pa ćemo vidjeti ovdje šta još ima. Zašto koristiš industrijske i sintetičke materijale? Meni su ti materijali interesantni jer oni su prije svega vezani za našu svakodnevnicu. Ja volim u stvari tu poveznicu sa svakodnevnom, sami ti materijali uvijek su oni proizvedeni za neku određenu funkciju. Znaš, to nisu klasični materijali kao kamen, željezo ili drvo, nego svi ti materijali koje ja koristim kao što su beton, ne znam, plastika i tako, koriste se prije svega za određene, oni su proizvedeni za neke određene funkcije. Kad oni dosegnu tu svoju maksimalnost, zašto oni najbolje funkcioniraju,
dođu u neki prostor gdje počinju gubiti tu svoju kvalitetu i tu su onda neke interesantne momenti koji meni su interesantne stvari za umjetnost i gdje umjetnost ima prostora. Na koliko su stupnjeva grijanja cijevi? A ove cijevi su grijane na neke 160-180 stupnjeva. To su obične cijevi koji idu podžbukno ili pod pod. I svi ovi materijali industrijski su u stvari nisu finišni produkti, nego to su u stvari materijali koji su bitni za proces izrade nečega, a nisu u samom finalu. Tako da ovo što vidite ovdje, to je materijal poliuretanska pjena koja obično bude u nekakvim foteljama ili madracima, to je znači mekanje i u stvari interesantno za umjetnost jer je puno toga objedinjuje. Zašto ruke? A ruke su ovdje jer je prostor u kojem se nalazimo, evo kao što vidiš ovdje, presječan svim tim stupovima. I onda mi mene formalno je bilo interesantno kako riješiti ovaj prostor da ga jednom skulpturalnom formom zaigram, znači pokrenem. I onda je u ovom slučaju to bila jedna vijugava forma koja se ovako protegla kroz sav prostor i tu je onda tema kola, držanja za ruke, jedne cik-cak forme u prostoru bila u stvari nekako najrealnije. Koliko ih ima? A ima ih je oko 160 komada, da. A zašto su neke iskrivljene? Neki su iskrivljene zato što je u stvari, kao što rekao ovdje, jedan materijal koji je mako mekan, u njemu je jedna metalna žica koja omogućuje da se one krive i sam materijal to nudi, tako da je to bila prije svega vidi šta ja sve to mogu. Imaš li ti kakvu želju? Pa ja bih u stvari želio da promatrači koji dođu ovdje i publika pokušaju se malo ufurati u nekakvu odnos tijela i forme. To je moment koji možda ovdje skulptura može prenijeti na nas i u stvari da se zapitaju oko toga kako smo u trenutku trenutno. Jer mislim da svi ti materijali, predmeti i forme koje se ovdje nalaze to nekako reflektiraju. Time bih i pozvao svih koji žele da dođe ovdje, da dođe to do 21.5. Znači izložba je otvorena do 21.5.2023. I to svakodnevno od podneva do 19 sati ili nedjeljom do 16 sati. Pa, eto, dobro došli svi.